Njegovo jutro je imen, da se čuo, da isto kao je neko osjekao vrat, Govorit ćemo svaki put vrijeme.
dalje kada takmičari prođu kroz cilj, čisto da znate, dakle, od kvalifikacije na dalje. Ovdje puno je ljudi već danas na stazi, dakle 20 na sat je ograničenje u parku vozača, samo lagano do svog mjesta, a gas ćemo davati ovdje na stazi. Dakle. Yeah.